I dobrodošli u novi video. Danas pravimo jedan od najluđih videa na mom kanalu i pravimo grad u Minecraftu. Isplanirao sam ovdje na svijetu gdje će biti sve. A ovo je part 1 od ne znam koliko će biti partova. Imam 4 village na mapi. Ima Mineshaft koji se povezuje na 4 izlaza. I kod svakog izlaza ima po jedan village. Ako vi već vidite, ima svaki village, njihova kuća je isplanirana ovdje. Ovo je na primjer česma. Prvo ćemo započeti sa tim, pa ćemo u narednim snimcima krenuti sa bogatijim kućama i drugim delovima grada koji bi trebali biti tu. I ovdje u rupi ćemo vjerovatno u ovom snimku dodati minecart da se može voziti. I to bi bilo to za današnji video. Po planu, naravno tek počinje video. Mislim da možemo krenuti. Započeti s ove dve kuće ili ću započeti sa Minecartom. Mislim da je zanimljivije da krenem sa Minecartom. Stop! Da li ste znali da ja imam svoj merchandise? Na sajtu yt.emilio.g.creator-spring.com možete uzeti nešto od mog mrča kao što su nalepnice, šolje, majice, šorcevi, majice sa dužim rukavima i možda još nešto u budućnosti. Po meni su najbolje light paint letnje majice i sad se vraćamo na video. Za ovo će nam biti potrebno naravno minecart, rails, powered rails i zaboravio sam zadnji. Mislim da je activated rails. Kontao sam šta radi activated rails. Na kraju puta se završava i izbacite iz Minecarta to video. Ovdje ću ih postaviti. I možemo krenemo kraj. I evo ga zadnji. Nadam se da po YouTube radi ovo. Activator. Sad ću otići u ovdje stranu. I da, merio sam, ovo je na polovini. Evo ga zadnji rail. Idem na drugu stranu. Ne znam što se ovo neće poveže. Poslije ćemo to raditi. I ne koristim pravi Minecraft zato što troši mnogo memorije. Koristim jednu verziju koja ima na Google Play prodavnici, makni se odatle ovce. Zove se Crafting and Building. Možete instalirati. Mislila sam gotov sa ovim običnim, sad ću na nekim staviti powered rails i treba će mi redstone. Sad idemo na drugu stranu. Mislim da je to bilo to. Sad moram rešiti ovaj problem u sredini koji se dešava gdje se ne povezuju rails. Ja stvarno ne znam šta ću da uradim ovdje.
Ne znam da li da ostavim ovako za sljedeću epizodu pa da im pomognete. Ja ću probati možda ovako. Ovako. To neće se povešati. Sad ima jedan boost. Ne treba ovdje još jedan. Sad idem da radim na village. Ovo je prvi village. I pored njega je vodopad. Sad ćemo napraviti ovu prvu kuću sa magijom. 3, 4, sad. I prva kuća je gotova. Idemo na sljedeću. Evo i ove kuće kao što je i ceo ovaj village. Samo nešto dodam ovdje malo oko Minecrafta. Idemo do sljedećeg village. Evo ga sljedeći village koji se sastoji od 2 kuće. Krenut ćemo sa ovom ovdje. I još malo. I gotova je kuća ovdje. Idemo na sljedeću, što je ova ovdje. Evo je ova kuća gotova. Sad idemo na sljedeće selo koje se može vidjeti odavde. Eno ga tamo pa ćemo probati ići tamo. Ovdje ima više kuća i to mnogo. Samo sekunda. Zaboravio sam da ukrasim ovaj Minecraft, tako da ću to sad uraditi. Bolje, sad možemo otići tamo. I ovo selo je gotovo sa još mjestima za brodove koje ću sad staviti. Evo ih ti brodovi. I sad idemo na zadnje selo. I stigli smo do zadnjeg sela, odnosno village-a. Ovdje ćemo napraviti 2 kuće i Minecraft. I gotov sam sa zadnjim village-om ovog dana, odnosno 4 od 4 village-a su napravljena. I sad idemo na sljedeći deo ovoga, a to je da dodamo villagere da imaju svoje kuće i svoje krevete, zato što nisam, kao što vidite, nijednu kuću ukrasio. I sad ćemo dodati villagere i krevete. Četvrta kuća koja će imati 2 villagera. I zadnja 8. kuća sa opet 2 villagera. To bi bilo to za današnji video, nadam se da vam se svidio i kao i uvijek ostavite like i subscribe i vidimo se u sljedećem videu.